Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, u današnjem izdanju donosimo. U Osječko-baranjskoj županiji u tijeku jedna od najvećih akcija razminiravanja. Na 4 km četvornih šuma radi čak 26 tvrtki za razminiranje sa 250 pirotehničara. U nastavku infrastrukturnog uređenja svih mjesnih groblja na području grada Đakova, komunalna tvrtka započela realizaciju izgradnje kuće oproštaja u Budrovcima. Biciklizmom protiv sjedilačkog života. Turske bicikliste koji će proći 2700 km i 13 zemalja primio je osječki gradonačelnik Ivan Vrkić. Na području Osječko-baranjske županije još je 70,6 km četvornih minski sumnjivih površina, a protežu se okolicom Belišća, Valpova, Donjeg Miholjca i Osijeka te čak 10 općina. Uz jedino postojeće aktivno radilište na razminiranju kod vikend naselja kod Carvaša, ovih je dana otvoreno najveće radilište u Hrvatskoj. Radi se o inundacijskom pojasu kod Drave od Darde preko Jagodnjaka do Petrijevaca, velikom 3,9 km četvornih, a angažirano je čak 26 tvrtki za razminiranje, odnosno 250 pirotehničara. Iako se pretpostavljalo da je šumsko područje uz inundacijski pojas Drave izrazito minirano i sami stručnjaci su pomalo zatečeni količinama mina nađenim u samom početku radova. Ovaj prostor je izuzetno zagađen minama. Samo na ovom projektu mi imamo prema zapisnicima oko 54 minska polja. A evo, prvog dana kada se počelo sa razminiranjem pa do danas, pronađeno je preko 320 pješačkih što protuoklopnih mina. Da će teren biti ekstremno miniran, utvrđeno već je prethodnim snimanjima i ispitivanjima dotičnih površina na temelju najrazličitih izvora. Mi smo svakako prilikom obavljanja snimanja terena, prilikom definiranja minski sumnjivog prostora koristili sve imajuće podatke. Znači, minske zapisnike koje smo dobili različitim metodama i sukljene vojske su imale obvezu dati, predati svoje zapisnike, karte minskih polja, razgovorom na terenu, razgovorom sa bivšim vojnicima, policajcima, pa i ljudima koji su bili na privremeno zapostavljenom području. Dakle, cijelo vrijeme se ažurira minski sumnjivi prostor i sva saznanja se i nekoliko puta provjeravaju i onda se krene prema zahtjevima, prema prioritetima sa ciljano na razminiranje. Radovi su počeli 20. srpnja. Rok je 150 dana, projekt je financiran sredstvima EU u visini od 36 milijuna kuna. A po završetku razminiranja toga područja očekuje se oživljavanje gospodarskih prilika koje su godinama stajale. Ja bih ovdje prvo spomenuo sigurnost. Za sve one koji žive u okolini tog područja, u tom području. Zatim, mogućnost nastavak eksploatacije, iskorištavanje velike šumskih površina i resursa koji iz toga proizlaze. Zatim su tu mjere zaštite, preventivne mjere zaštite od požara, od poplava, pa i od ekstremnih vrućina kakve vladaju ove godine. Tu je razvoj socijalno-gospodarskih uvjeta, prilika rada, življenja u ovom prostoru. Ovako veliki projekti ubrzavaju put Hrvatske do konačne razminiranosti, no vlastite patnje i gubitke možda tada bude okrenula u svoju korist. Mi evo očekujemo kada se smanji intenzitet i privodimo razminiranje kraju u Republici Hrvatskoj, imamo kapacitete, strojeve, firme, pirotehničare, imamo znanja koje i sada već prelazi granice Hrvatske, dakle pomažemo drugim zainteresiranim zemljama u uspostavi nacionalnih centara za razminiranje. Mi smo prisutni na vanjskom tržištu. Naše tvrtke proizvode strojeve koje su završile i u mnogim zemljama svijeta, u Americi, Kanadi, Japanu, Rusiji, za zaštitu od požara, za razminiranje. Mnoga su tu proizvodnja pomoćnih rezervnih dijelova za strojeve za razminiranje, oprema, zaštitna oprema za razminiranje, pancirni prsluci. Borba s minama iznjedrila je vrhunsko znanje, ustroj i terenski rad hrvatskih službi, što može samo pomoći na putu da tu granu Hrvatska nametne kao svoj izvozni proizvod. Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić primio je troje turskih biciklista koji na turneji dugoj 2700 km potiču stanovnike mjesta kroz koja prolaze na važnost kretanja i brige za vlastito zdravlje. U poraznoj statistici ističe se brojka od 25% ljudi koji umiru od posljedica nekretanja, pa je ova kampanja poprimila izrazitu humanu notu.
2700 km ovo troje entuzijasta prevalit će kako bi skrenulo pozornost na važnost bavljanja sportom i promjenu sve češćeg sjedilačkog načina života u onaj aktivni. Riječ je o turskim državljanima koji su posjetili Osijek na proputovanju kroz 13 zemalja, a cilj im je glavni europski grad Brisel. Osnovna je poruka da je kretanje zdravo i da to postaje sad, da tako kažem, i zdravstveni problem, jer svaki četvrti čovjek umire od nekretanja. Mi smo sa velikim zadovoljstvom primili goste, zaželjeli smo im da nastave dobar put i dalje, ali razgovaramo i o tome kako da ovaj susret ne bude samo slučajan i prolazan, nego da kroz komunikaciju nastavimo surađivati i u svim drugim područjima gdje ima interesa za obje strane. Gosti iz Turske zahvalili su se domaćinima i pohvalili veliku mrežu biciklističkih staza u Osijeku, a među ostalim primijetili su i kako sami građani njeguju kulturu kretanja na dva kotača. Našu turu započeli smo u turskom gradu Mugla i do sad smo prešli 5 granica. Vozili smo se kroz Bugarsku, Grčku, Makedoniju, Srbiju i sada smo u vašoj zemlji. Ovom vožnjom promoviramo kampanju o važnosti kretanja, a sigurni smo kako će se i ovakvim načinom podizanja svijesti o problemu modernog čovjeka pridonijeti povećanju kvalitete i produžavanju života Evropljana. Podržavamo njihovu ideju i koristimo ovu priliku da grad Osijek, koji već čini na tome da gradi staze biciklističke, da tu kulturu zdravog kretanja, ali i zaštite okoliša razvijamo maksimalno i da zajedno s njima sudjelujemo u ovom velikom projektu. Mi ih u tome podržavamo i zahvaljujemo se što su došli u Osijek i želimo im dalje sretan put. Dobrim željama pridružio se i gradski vijećnik Drago Medvidović, koji je istaknuo kako će se nastaviti s projektima izgradnje biciklističkih staza u Osijeku. Podržavamo razvoj biciklizma i vožnje biciklima i biciklističke staze koje su sad u izgradnji i nadamo se da ćemo doista uspjeti se priključiti toj, rekao bi, ne europskoj, nego i svjetskoj aktivnosti zdravog života. Nakon susreta s gradonačelnikom, biciklisti su uz pomoć vodiča obišli Osijek i uvjerili se u bogatstvo kulturne i povijesne ostavštine, a posebno su bili oduševljeni pričom o izgradnju mosta Sulejmana Veličanstvenog, koji je bio dugačak 8 km i povezivao Osijek i Dardu. Dugotrajno sušno i vruće razdoblje uzima svoj danak na slavonskim poljima. Mnoge kulture pretrpjele su ovih dana ogoretine od kojih se neće oporaviti, pa se računa na izgubljen urod. U prvom redu to se odnosi na šećernu repu koja je ove godine i zasijana na manjim površinama, što će dodatno naglasiti gubitke. Loše je i sa sojom i kukuruzom. Trpe i ljudi već istrpljeni dugotrajnim vrućinama i neugodnim noćima. Tako će vrijeme potrajati i za Veliku Gospu, na što trebaju pripaziti hodočasnici, a ni do kraja mjeseca ne nazire se osvježenje. Ako smo lani i imali prosječno ljeto s kišnim rupama, ove godine sunce bespoštedno grije i to jače i u dužim intervalima negoli su zabilježeni u zadnjih 10 godina. Ljudi i priroda prilično su iscrpljeni od velikih vrućina 2 tjedna zaredom. Organizam koji se danju bori s temperaturama blizu 40, teško se i noću oporavlja jer su noći vruće što mnogima kvari odmor. Kući smo, klima radi, rijetko smo vani, tek navečer ili ujutro ranije. Je li iscrpljujuće? Pa je. Je. Što bi vi rekli, je li drukčije vrijeme danas nego nekada? Pa šta da vam ja kažem, mislim, ne znam kako ko uzme, ali znate kako ja kažem, djeca su uvijek djeca, posao uvijek posao, stariji ljudi su uvijek stariji, u svako vrijeme, u svako doba. Eto, samo zavisi kako se ko prilagodi. Budemo u hladovini ili da u dravu. U polju i prirodi situacija nije ništa bolja, ekstremi nigdje nisu dobrodošli, a suša je donijela upravo to. Ono što je dobro počelo prigodnom i solidnom žetvom pšenice, sada prizorom sasušenih kultura podsjeća da je tvornicom pod vedrim nebom teško upravljati. Otiče nam soja, otiče nam kukuruz, otiče nam šećerna repa koja već dobija ogoretine i koja se pati i muči, objesila je listove. Uslijed velike suše, za ovo je područje proglašeno i stanje elementarne nepogode, no ratari pokušavaju spasiti što se može. Bore se s debelim slojem tvrde zemlje na kojoj su čak pucali i radni strojevi. Mi u ovom momentu sada trebamo biti vani na poljima, na strništima, na obradi prašenju strnjaka. Ne možemo ni plitko oranje obaviti, ništa.
U tim uvjetima ne zvuče dobro najave prognostičara da nas narednih dana ne očekuje značajnija promjena vremena. Biće i dalje blizu 40 stupnjeva u hladu. To na umu trebaju imati i hodočasnici za Veliku Gospu na koju se očekuje 37 stupnjeva. Samim tim, onima koji planiraju pješice užarenim asfaltom do Aljmaša preporuča se izraziti oprez. Nakon Velike Gospe temperature će početi lagano padati, a svaki stupanj manje gorljivo se očekuje na ovim gorljivim vrućinama. Od dugo najavljivanih letova za njemačku tvrtke CR čini se još uvijek ništa, a nakon što su početak letova najavili za kraj kolovoza, o svemu se očitovalo i vodstvo Osječke zračne luke. Opširnije u pregledu aktualnosti. Osječka zračna luka oglasila se priopćenjem kako više ne želi razvijati poslovni odnos s tvrtkom CR zbog učestalih otkazivanja najavljenih letova za München, Frankfurt i Stuttgart. CR je dosad čak 5 puta odgađao prvi let te se početak letova pomjerili za 23. kolovoza. U CR-u otkazane letove pravdaju operativnim razlozima. Iako zračna luka Osijeka, ni bilo koja zračna luka nema znatnijeg utjecaja na profesionalnu razinu i način poslovanja zrakoplovnih prijevoznika, u ime djelatnika zračne luke Osijek ispričavam se svim potencijalnim putnicima zbog nanesene štete, stoji u priopćenju koje potpisuje Domagoj Marinić, direktor zračne luke. Inače, zračna luka i predstavnici Sijera pregovore su započeli u jesen 2014. dok je u siječnju organiziran razgovor i svojevrsna promocija tvrtke uz nazočnost predstavnika brojnih putničkih agencija iz istočne Hrvatske, Mađarske, BiH, Srbije, Hrvatske turističke zajednice i grada Osijeka. Poslovni ljudi s tih područja ozbiljno su prihvatili i pozdravili namjere tvrtke Sijer. Prema podacima kojima raspolažu u zračnoj luci, u ovom je razdoblju prodano ili rezervirano više od 2000 karata za spomenute njemačke destinacije. Iako još nisu letjeli ni prvi put, i Sijera najavljuju let na novoj destinaciji Osijek-Mostar. U udruzi Blokirani upozoravaju, slijede stotine tisuća ovrha nad nekretninama, dug hrvatskih građana bankama narastao je samo 2 mjeseca za milijardu i sada iznosi 18,1 milijardi kuna. Državi građani duguju 3,2 milijarde, a teleoperaterima 880 milijuna kuna. Ukupan dug blokiranih građana, kojih je sada već 323 tisuća, iznosi 33,3 milijarde kuna, a na ime kamata taj dug raste pola milijarde kuna mjesečno. Vladine mjere pomoći prezaduženima poput otpisa duga, zakona o stečaju potrošača, smanjenja zateznih kamata u udruzi Blokirani nazivaju mjerama kratka daha. Oprost duga dobilo je samo 14.400 građana, čak i 136.000 blokiranih s dugom manjim od 10.000 kuna, te nisu ispunili vladin kriterij za otpis duga. Građani koji mogu podnijeti zahtjev za otpis duga su korisnici minimalne naknade, pomoći za uzdržavanje i osobne invalidnine, te građani čija su mjesečna primanja manja od 2.500 kuna za samca ili 1.250 kuna po članu kućanstva, a koji nemaju druge nekretnine osim one u kojoj žive, nemaju oročen novac, te nemaju ugovor o stambenoj štednji. Ukupan dug iznosi do najviše 35 tisuća kuna, kumulirano po svim vjerovnicima i evidentirano u FINI na dan 30. rujna 2014. Otpis duga mogli su zatražiti i oni građani kojima je na dan 30. rujna 2014. račun bio blokiran duže od 360 dana. U nastavku infrastrukturnog uređenja svih mjesnih groblja na području grada Đakova, komunalna tvrtka Univerzal započela je realizaciju izgradnje kuće oproštaja u Budrovcima. Vrijednost projekta s pristupnom cestom i parkirnim mjestima iznosi 500 tisuća kuna, a završetak radova predviđen je za početak prosinca. Sa svojih oko 1500 žitelja, Budrovci su treće po veličini prigradsko naselje koje je jedino od svih mjesnih groblja na području Đakova do sada nije imalo kuću oproštaja. Đakovačko gradsko vijeće u proračunu je osiguralo potrebna sredstva vrijedna pijeteta i uspomena Budrovčana na svoje najmilije. Sva prigradska naselja grada Đakova ovime će dobiti kuću oproštaja, tako i Širokopolje i Kuševac, Ivanovci, Novi Perkovci, Budrovci, Đurđanci, te Piškorevci će imati u Đakovačke Selce adekvatnu kuću oproštaja, odnosno mjesto za ispraćaj pokojnika onih najdražih. Na javnom natječaju izgradnju mrtvačnice dobila je lokalna đakovačka tvrtka koja je prihvatila i rok izgradnje od 90 radnih dana. Nakon izgradnje društvenog doma koji je u potpunosti opremljen, gdje su evo mnogobrojni mještani Budrovaca dobili i svoj sadržaj, ostao je još jedan kapitalni projekt i ovo je evo zadnje prigradsko naselje koje na području grada Đakova dobiva kuću oproštaja. Vrijednost ovih radova je nešto manje od pola miliona kuna. Vrijeme izvođenja radova je 90 radnih dana, dakle mi očekujemo da će ova kuća oproštaja biti završena tamo negdje do
početka 12. mjeseca. Nadam se da će ova kuća oproštaja znatno doprinijeti komunalnom standardu mještana Budrovaca. To će biti objekat veličine 79 kvadrata, 79 četvornih metara, koji će uz prateće sadržaje, a to je nadstrešnica, predprostor, prostor za odar, za ispraćaj pokojnika, imati i muški i ženski sanitarni čvor te skladišni prostor. Nakon godina iščekivanja Budrovci dobivaju dostojnu i dostojanstvenu kuću oproštaja, a projekt uključuje i pristupnu cestu uz 6 parkirnih mjesta, od kojih je jedno za invalide. Duži niz godina smo mi imali problem ovdje u Budrovcima da sustav upravljanja grobljem premjestimo iz nadležnosti mjesnog odbora u nadležnost grada Đakova, odnosno komunalnog poduzeća Univerzal. I onog trenutka kad smo uspjeli to sa mještanima riješiti, dakle 2014. godine, isti trenutak su krenuli i ovi radovi pripremni na izgradnju ove kuće oproštaja. Tako, ovo je jedan od značajnih kapitalnih investicija za stanovnike mjesnog odbora. Pri kompletiranju dokumentacije uspjelo se ishoditi izgradnju HEP-ove trafostanice, odnosno dovoljno snažnog priključka električne energije za samu mrtvašnicu, ali i za druge gospodarske subjekte u Budrovcima. Taj problem smo uspješno riješili i ona će biti izgrađena u sklopu HEP-ove mreže gradnje infrastrukture trafostanica prilikom spajanja na sam prečistač otpadnih voda. Sve to dovođenje struje na ovo područje, na ovaj teren, će pomoći i okolnim poljoprivrednicima koji se bave hortikulturom, koji se bave uzgojem cvijeća, povrća, voća, jer će na taj način imati priliku dobiti električnu energiju. Budrovčani još samo čekaju kanalizaciju u svome selu, ali taj projekt već u proceduri Đakovačkog gradskog vijeća. Nakon tromjesečne natjecateljske stanke priprema za novu sezonu A1 HKL počeli su košarkaši Vrijednosnica Osijek. Trener Vladimir Krstić okupio je na početku šestotjednih priprema u maloj dvorani Gradski vrt 15 igrača, a izostao je samo iskusni Dejan Meznarić koji se oporavlja od ozljede koljena. Prozivci brokera odazvali su se novopridošli igrači Miše Diminić, David Dušić, Ivan Zebić te oporavljeni Matej Karlović. Na probu su stigli Marko Karlović i Matej Kujundžić. Pripreme će se odvijati na srednjoškolskom igralištu, Perivoju Kralja Tomislava i dvorani Gradski vrt, a prva provjera je 22. kolovoza protiv Vojvodine u Novom Sadu. I srijeda će biti pretežno sunčana i u većini predjela vruća, mjestimice i vrlo vruća, no ne i posve stabilna. U kopnenoj će Hrvatskoj puhati većinom slab vjetar sjevernih smjerova. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od 13 do 19, dok će unutrašnjost zemlje imati između 33 i 39 celzijevih stupnjeva. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav, ostanite uz naš program.